posto. Slušaj, kako sam? 27. Sam u Polju. A po vas je 16? Ja. I ja vodim po vojnu. I sad ona je od tema se pogledaj bar. Pogledaj naravno je vreme bila za to. Pogledaj naravno. Sva sva. Po vojnu nizu da se još 15 dana pravi. Ali... 15-20 dana pravi još po bitu. To sam znao. Po dani. I potomci palih boraca i žrtava fašističkog terora, čija su imena uklesana na ovom spomeniku, predsjedniče Srpskog narodnog vijeća, uvaženi profesore Milorad Pupovac, oče Nikola, dragi Koreničani, Udbinjani, Vrhovljani, Lapčani, Lovinčani, i svi ostali prisutni, hvala vam što ste danas ovdje. Danas smo zajedno da svojim prisustvom na skroman način, ali sa puno emocija i pijeteta svjedočimo ovdje obnovi spomenika kao znak na sjećanje 229 onih koji su izgubili svoje živote od fašističkog terora, a svi su iz ove Bjelopoljske kotline. Neki su izgubili živote kao civili na pragu rođenog doma, drugi kao borci u borbama širom Like, neki na Neretvi, Sutjesci, Zelengori, oslobađanju Beograda, Sremskom frontu i oslobađanju Zagreba. Izgubili su živote braneći vlastiti dom i ovaj kraj, braneći ljudsko dostojanstvo i vlastitu slobodu. Mi ćemo ih se uvijek sjećati i mi ih se moramo sjećati. Jer oni su dali veliki doprinos u borbi protiv općeg zla, a to je fašizam. Ovaj spomenik i na ovom mjestu, istom ovom mjestu, svojim očevima i svojim rođacima podigli su žitelji ovog kraja 1975. godine. Porušen je u Oluji 1995. godine. Vjerojatno opet od nekih sljedbenika fašističke ideje i u namjeri da se istine iz prošlosti izbrišu. Ali činjenica i istina, ma koliko prošlost bila daleka, ne brišu se lako. Prije godinu dana grupica entuzijasta iz Bjelopolja, kojima se pridružila i moja malenkost, inicirala je ideju o obnovi ovog spomenika. Međutim, od same ideje ne bi bilo ništa, a da je objeručke nije prihvatilo Srpsko narodno vijeće, krovna organizacija nas Srba u Hrvatskoj, bolje rečeno predsjednik Srpskog narodnog vijeća, profesor Milorad Pupovac. Realizaciju ovog projekta oni su u potpunosti isfinansirali. Koristim ovu priliku da se u ime svih vas i svoje vlastito ime i Srpskom narodnom vijeću i njegovom predsjedniku još jednom najiskrenije zahvalim. Hvala institucijama kod kojih smo bez problema u skladu sa zakonom ishodovali potrebne dozvole za obnovu ovog spomenika. Hvala arhivima i muzejima koji su nam otvorili vrata da bismo došli do točnih podataka o imenima i prezimenima žrtava i boraca. Hvala i našem Draženu Glediću, majstoru, kamenorescu iz Korenice, ili kako ga ja iz Milja zovem našem Neymaru, koji je svjesrdno i sa puno razumijevanja i besplatnog vlastitog rada pomogao realizaciji ovog projekta. I sasvim na kraju, jer ne mogu da ne kažem opće poznatu istinu. Događaje iz prošlosti, pa makar ona bila i bliza, a posebno spomenike na takve događaje, potrebno je čuvati i obnavljati. I mi to moramo čuvati i nastaviti obnavljati. Na taj način se mi ne prisjećamo samo na bliske pretke, već otimamo od zaborava sjećanja na naše postojanje i vrijeme od kada kao zajednica bitišemo u ovim krajevima. Otimamo od zaborava našu utkanost u kulturu, tradiciju i historiju užeg, ali i šireg ovog kraja. Ali još važnije, sjećanja na takvu prošlost šalju nama svima važne poruke i obrasce za danas i za sutra. Ovo mjesto na kome se sada nalazimo ima određenu simboliku koja ponešto govori u vezi s tim.
tu na desetak metara, dakle, iza nas je česma koja je svojevrsni spomenik našem postojanju. Sagradila je i vodu od crkve Ružice sa udaljenosti 5-6 km 1948. godine dovela Bečka carevina. 1848. Bečka carevina. Dovela je svojim građanima pravoslavne vjeroispovijesti, sagradila im je i bogomolju i puteve, a sve u znak zahvalnosti njima i njihovoj borbi i obrani kršćanske Evrope od najezde Turaka. Da tih i takvih spomenika nema, ne bismo znali ni tko smo, ni od kada bitišemo na ovim prostorima. Hvala vam. Molim predsjednika